opet Blažević, vratila se lopta Tomislavu Mazaloviću, Hanžek. Blažević odlično u prostor za Mazalovića koji to može stići, prilika je za ubacivanje, ipak Mazalović ulazi u kazneni prostor, povratna lopta, Vargić brani. Vargić brani, ovo je bio pokušaj puta za domaću momčad, pogledajmo to još jednom, Mazalović je fino ovdje prošao. Zadnji puta su slavili još tamo 2004. godine. A sada nezanimljive dubinske lopte prema Čabraji. Čabraja, krasan udarac i to je 1-0. To je 1-0 za Inter. Sjajan, sjajan pogodak Čabraje. Prva prava situacija u ovoj utakmici. Rešić izvodi treći korner za Split. Lopta na prvu stativu i će biti još jedan korner ispred Bilbije. Odbio je to Mazalović. Sudani. Rade Mazalović, još jednom Mazalović. Ali snage za nešto više, ne, čini se da se ozlijedio Mazalović. Čini se ozlijedio Mazalović, Pršićane, gotovo kao pobjeda. I sada puno prostora za Begića koji je došao naprijed. Begić u kazneni prostor, prilika je, nema gola, podignuta je već bila i zastavica. Dobar ubačaj i evo pogotka. Evo pogotka za 3-0 i je li to bio Mazalović? Čini mi se da da, Mazalović je utrčao u pravom trenutku. Slobodni udarac Mlinara, Mazalović iz drugog plana za 3-0 Intera.